Marija Valtorta Evanđelje kako mi je bilo objavljeno Druga godina javnog djelovanja Svezak četvrti, dio drugi, 139. poglavlje Susret s učenicima Isus je u ravnicama Korozaima duž doline Gornjeg Jordana između Genezaretskog i Meronskog jezera. To je polje puno vinograda, na kojem već počinje berba grožđa. Čini se da je tu već koji dan, jer su mu se jutro pridružili učenici koji su bili u sikaminonu, a među njima su ponovno stjepan i Herma, a Izak se ispričava što nije mogao doći prije, jer su veli novonadošli učenici i razmišljanja, da li da ih povede sa sobom ili ne učinila da zakasni. Ali, dodaje, pomislio sam da je put u nebo otvoren svima onima koji su dobre volje, a ovi su takvi premda su Gamalijelovi učenici. Dobro si rekao i dobro si učinio. Dozovi ih ovamo. Izak ide i vraća se s dvojicom. Mir vama. Tako vam se je dakle riječ apostola učinila istinskom da joj se želite pridružiti. Da, a još više tvoja riječ. Nemoj nas odbiti, učitelju. Zašto bih morao? Jer smo ga malijelovi. Što zato? Ja poštujem velikog gamalijela, jer to zaslužuje. Manjka mu samo to da usavrši svoju mudrost što vam je rekao kad ste ga napustili, jer ste ga sigurno pozdravili. Da, rekao nam je, blago vama što možete vjerovati. Molite da ja zaboravim zato da bih se mogao sjetiti. Apostoli, znati željno stisnuti oko Isusa, gledaju jedan drugoga i pitaju se ispod glasa, što je htio reći? Što to znači zaboraviti zato da se sjećaš. Isus čuje taj šapat i tumači. Hoće da zaboravi svoju mudrost zato da prihvati moju. Hoće da zaboravi da je Gamaliel zato da se sjeti da je sin Izraelov koji očekuje Krista. Hoće da zaboravi sebe zato da se sjeti istine. Gamalijel nije lažljivac učitelju, opravdava ga Herma, ali je lažljiva zbrka ljudskih siromašnih riječi, ljudske riječi namjesto riječi. Treba ih zaboraviti, lišiti ih se, doći go i djevičanski k istini da budeš preobučen i oplođen, a zato se traži poniznost svlačenje kože, onda i mi moramo zaboraviti, bez sumnje, zaboraviti sve što je ljudsko, sjećati se svega što je Božije. Dođite, vi to možete učiniti. Mi hoćemo da to učinimo, uvjerava Herma. Jeste li već živjeli kao učenici? Da, od dana kad smo doznali da je krstitelj ubijen. Vijest je stigla u Jeruzalem vrlo brzo, a donijeli su je Herodovi dvorjanici i poglavice. Njegova nas je smrt trgla i zmrtvila, odgovara Stjepan. Smrt mučenika uvijek je život oba Stjepane. Zapamtite. Da, učitelju, hoćeš li danas govoriti? ja gladujem za tvojom riječju. Već sam govorio, ali ću govoriti još mnogo vama učenicima. Vaši drugovi apostoli već su počeli svoje poslanje nakon djelotvorne priprave, ali njih nema dosta za potrebe svijeta, a sve treba učiniti u pravi čas. Ja sam kao onaj komu je određen rok i u to vrijeme mora sve učiniti. Od svih tražim da mi pomognu i u ime Božije obećajem vam pomoć i slavu u budućnosti. Isusovo pronicavo oko otkriva čovjeka svega obavita lanenim plaštem. Jesi li ti svećenik Ivan? Da, učitelju, suše od proklete doline je srce kod židova pobjegao sam da tebe potražim. A svećenički stalež? Iz svećeništva me prvi puta istjerala guba, a drugi put ljudi jer tebe ljubim. Tvoja milost me privlači k sebi, k tebi. Ona me također tjera iz svakog obeščašćenog mjesta da me povuče na čisto mjesto. Ti si me učitelju očistio u tijelu i u duši. Pa čista stvar ne može, ne smije da se približi nečistoj. To bi bila uvreda onomu koji ju je očistio. Tvoj je sud strog, ali nije nepravedan. Učitelju, obiteljske prljavštine poznate su onima koji žive u toj obitelji, a kazuju se samo onomu koji ima ispravan duh ti si takav a u ostalom ti to znaš drugima ne bih rekao ovdje smo ti i tvoji apostoli i ova dvojica kojima je poznato kao tebi i meni stoga dobro ali oh i ti mir bio s tobom Zar si došao da dijeliš drugu hranu? Ne, nego da primimo tvoje hrane. Jesi li pobrao ljetinu? O, nisam. Nikada tako lijepa. Učitelju moj, ja tražim drugu hranu i drugu ljetinu. Tvoju. Sa mnom je onaj gubavi što si ga ti izliječio na mojem zemljištu. Vratio se je gospodaru, ali sada i on i ja imamo gospodara koga slijedimo i komu služimo. Tebe. Dođite. Jedan, dva, tri, četiri. Dobra ljetina. A jeste li razmislili kakav je vaš položaj prema hramu? Vama je poznat. I meni. Drugo ne govorim. Ja sam slobodan čovjek, idem s kime hoću kaže svećenik Ivan. I ja također, veli koji je zadnji došao, pismoznanac Ivan, a to je onaj koji je dao hranu u subotu na podnožju gore blaženstava. I mi također, kažu Herma i Stjepan. A Stjepan doda, govori nam gospodine, mi ne znamo pobliže u čemu je naše poslanje. Daj nam ono najnužnije da ti možemo odmah služiti. Ostalo će doći kad te budemo slijedili. A gdje je Ivan iz Endora? Pita Isus mjesto svakog odgovora. Eno ga undje učitelju, kod onih ozdravljenika. Neka dođe ovamo. Ivan iz Endora pritrči. Isus mu stavlja ruku na rame uz poseban pozdrav i kaže Evo sada ću govoriti hoću da imam pred sobom vas od pojedine svete službe ti si apostol ti si svećenik ti si pismoznanac ti si od Ivana krstitelja i napokon ti da zaokružim vijenac milosti darovanih od Boga pa ako sam te zadnjeg spomenuo znaj da nisi zadnji u mom srcu jednog sam ti dana obećao ovaj govor imaj ga isus kako to obično čini uspne se na neku malenu ogradu da bi ga svi mogli vidjeti imajući pred sobom u prvom planu petoricu ivana dalje je mnoštvo učenika pomiješano s mnoštvom pridošlica sa svih strana palestine potrebnih zdravlja ili riječi. Mir svima vama i mudrost nek siđe na vas. Čujte. Jednog davnog dana bio sam upitan da li je i do koje mjere Bog milosrdan prema grešnicima. Koji me je pitao bio je grešnik kojemu je grijeh bio oprošten i koji se nije uspjevao uvjeriti da mu Bog posve oprašta ja sam ga smirio prispodobama, osigurao sam ga i obećao da bih za njega uvijek govorio o milosrđu i zato da bi se njegovo raskajano srce, koje mu iznutra plaće poput izgubljenog dječaka, osjetilo sigurnim da je već u posjedu svog nebeskog oca. Bog je milosrđe, jer Bog je ljubav sluga Boži mora biti milosrdan zato da nasljeduje Boga. Bog se služi milosrđem kao sredstvom da privuče k sebi zalutale sinove. Sluga Boži mora se služiti milosrđem kao sredstvom da zalutale sinove privede k Bogu. Zapovjed ljubavi obvezuje svakoga, ali za slugu Božjega Mora biti trostruko obvezatna. Bez ljubavi se ne osvaja nebo. To je dosta reći onima koji vjeruju. A slugama Božim ja kažem: vjernike nećete nikada privesti u nebo, ako ih ne ljubite savršeno. A što ste vi? Vi koji se gnjetete ovdje u okolo većim ste dijelom stvorovi koji težite prema savršenom životu, prema blaženom, mukotrpnom, svjetlom životu sluge Božjega, službenika Kristova. Koju dužnost imate u tom životu sluge i službenika? Potpunu ljubav prema Bogu i potpunu ljubav prema bližnjemu. Vaš je cilj služiti. Na koji način? Da vratite Bogu one što su ih svijet, tijelo i džavao Bogu oteli. Na koji način? Ljubavlju. Ljubavlju koja ima tisuću oblika da se iskaže, a samo jedan cilj – izazvati ljubav. Pomislimo na naš lijep Jordan, kako li je golem u jerihu. A je li takav bio na izvoru? Ne. Tamo je bio mlaz vode i takav bi bio ostao da je uvijek bio sam. No evo sa gora i sa brežuljaka, na jednoj i na drugoj strani njegove doline, spušta se na tisuće i tisuće pritoka, neki sami, a neki sabrani od stotine potočića i svi se izljevaju u njegovog korito, koje raste, raste, raste sve dok ne postane od dražesnog srebren plavog potočića koji se smiješi i poigrava u svojem djetinjem uzrastu, rijeka, široka, svečana, tiha rijeka koja urezuje plavu vrpcu među plodne obale od smaragda. Takva je i ljubav. Početni mlaz u djece na putu života koja se jedva znadu suzdržati od teškog grijeha, od straha pred kaznom, a zatim proslijedivši na putu savršenstva, evo sa hrapavih, suhih, oholih, tvrdih brda čovječanstva, jer to hoće ljubav, izbijaju potoci i potoci ove glavne kreposti i sve služi tome da izbije i nabuja ljubav. Bolovi i radosti kao što da proteče potok sa brdina služe smrznuti snjegovi i sunce koje ih kopni sve služi da se tom potoku ljubavi otvori put poniznost i skrušenost sve služi da ih skupa povede u glavnu rijeku jer duša povedena tim putem voli da se spušta uništavilo svoga ja, u težnji da se popne privučena suncem, Bogom, nakon što postane moćna, lijepa i blagotvorna rijeka. Pritoci koji hrane početan mlaz bojažljive ljubavi jesu, osim kreposti, dijela što ih kreposti naučavaju da se vrše. Ta dijela, upravo zato da budu pritoci ljubavi jesu dijela milosrđa. Pogledajmo ih zajedno. Neka su bila poznata Izraelu, a druga sam ja učinio poznatima, jer je moj zakon savršenstvo ljubavi. Nahraniti gladne. To je zapovjed zahvalnosti i ljubavi. Dužnost nasljedovanja. Djeca su zahvalna ocu za hranu koju im pribavlja, pa kad postanu ljudi, nasljeduju ga time da pribavljaju hranu svojoj djeci. A ocu koji je već nesposoban za rad zbog dobi, pribavljaju kruh svojim radom, ljubeznim uzvraćanjem, dužnom restitucijom za primljena dobra. Četvrta zapovjed govori poštuju oca i majku, Poštivati njihove sjedine znači također ne zapustiti ih da prose kruh od drugih. Ali prije četvrte je prva zapovjed. Ljubi Boga svim svojim bićem. I druga, ljubi bližnjega kao samoga sebe. Savršenost se sastoji u tome da se Bog ljubi u sebi i da se ljubi u bližnjemu. Boga ljubimo dajući kruha gladnome na spomen onoga što je on toliko puta utažio glad čovjeku čudesnim dijelima. Ali ne gledajući samo na manu i na prepelice, gledajmo na trajno čudo sjemena koje klije po dobroti Boga, koji je dao zemlju pogodnu za obrađivanje, te ravna vjetrovima, kišom, toplinom i godišnjim dobima, da sjeme postane klas, a klas kruh. Zar nije čudo njegova milosrđa to što je grešnog čovjeka nad naravnim svjetlom poučio, da su one visoke i tanke trave koje svršavaju klasanjem zlatnih sjemenki pod mirisnom toplinom sunca zatvorenih u tvrd ovoj trnovitih ljuski hrana koju treba uzgajati? oljuštiti, samljeti, umijesiti i ispeći. Bog je poučio sve to i kako sabirati i samljeti, umjesiti i ispeći. I postavio je kamenove uz klasove i vodu uz kamenove. I odsjevom vode i sunca užgao prvu vatru na zemlji, a na vatru vjetar donio zrnje, koje izgarajući davalo je ugodan miris, da bi čovjek razumio da je zrnje bolje kad je na ognju prženo, nego tako izvučeno iz klasa, kako običavaju ptice, ili nakvašeno vodom nakon što je bilo samljeveno, što daje ljepljivo tijesto. Ne mislite li vi koji sada jedete dobar kruh ispečen u obiteljskoj peći, koliko milosrđa pokazuje to što je postignuto ovo usavršenje peći. Koliko je hoda učinila ljudska spoznaja od prvog klasa pozobanog kako to čini konj do današnje kruha. A od koga je sve to? Od onoga koji daje kruh. A tako treba reći za svaku hranu koju je čovjek po blagotvornom svjetlu znao izabrati među biljem i životinjama kojima je stvoritelj pokrio zemlju, to mjesto određeno za očinsku kaznu grešnome sinu. Dati dakle jesti gladnima, jest zahvalna molitva gospodinu i ocu koji nam utažuje glad, te znači nasljedovati oca kojemu smo, po nezasluženoj milosti, slični i tu sličnost treba uvijek povećavati nasljedujući njegova dijela. Napojiti žedne Jeste li ikada pomislili što bi se dogodilo kad otac ne bi dao da više pada kiša? A ipak kad bi on rekao, zbog vaše tvrdoće prema onome koji je žedan, ja ću spriječiti oblacima silaziti na zemlju bismo li mi mogli prosvjedovati i kleti? Voda, još više pšenica, jest od Boga, jer pšenicu obrađuje čovjek, a samo Bog obrađuje polja oblaka, koji silaze kao kiše i rose, kao magle i snjegovi, napajaju polja i bunare i pune jezera i rijeke, dajući utočište ribama koje hrane čovjeka i druge životinje. Možete li dakle onomu koji vam kaže daj mi piti reći ne ova voda je moja i ne dam ti je. Lažljivci, tko je od vas načinio samo jednu pahulju snijega ili samo jednu kap kiše? koje je od vas svojom zvijezdanom toplinom izmamio jedan biser rose? Nitko. To čini Bog. Pa ako se vode spuštaju s neba i opet se uspinju, to je samo stoga što Bog upravlja ovim dijelom stvorenja kao što upravlja ostalim. Dajte dakle onomu koji žeđa dobru svježu vodu iz zemljenih žila ili onu čistu iz vaših bunara ili onu iz vaših cisterna. To su Božje vode. I za sve. Dajte ih onomu koji je žedan. Za tako maleno dijelo koje vas ne stoji novca, i koje ne traži drugog napora nego da pružite zdjelu ili vrč, ja vam kažem, imat ćete nagradu na nebu. Jer je pred očima i pred sudom Božim veliko ne voda nego dijelo ljubavi. Odjenuti gole Zemaljskim putovima prolazi gola, sramotna, sažaljiva bijeda to su zapušteni starci, invalidi od bolesti ili od nesreća. To su gubavi koji žive samo po dobroti gospodnjoj. Udovice s brojnom djecom, to su udareni od nepogoda koje su ih lišile svake udobnosti. To su nevine sirote. Bacim li oko na pustu zemlju, svuda vidim osobe gole ili pokrivene droncima koji jedva spašavaju pristojnost, ali ne spašavaju od zime. I ove osobe zavidno gledaju bogate što prolaze u mekanim odjelima i nogama obuvenim raskošnom obućom. Ponizuje ih dobrota dobrih, a ponizuje ih i mržnja manje dobrih. Zašto ne doskočite tom njihovom poniženju? čineći da vašom ljubavlju budu bolji ako su dobri i rušeći mržnju ako su manje dobri. Nemojte reći imam samo za sebe, kao što kruha ima za stolom uvijek nešto više od potrebnog kod onoga koji nije posve zapušten, tako ima i u ormarima. Među ovima koji me slušaju, ima više od jednoga koji je znao od odijela koje nije više za svakodnevno nošenje učiniti odijelce za koje siroće ili za siromašno dijete ili od stare plahte učiniti povoje za nevinašce bez povoja. A ima jedan koji je, sam prosjak, znao godinama dijeliti s mukom isprošeni kruh s gubavim koji nije mogao hoditi da pruži ruku na prag bogatih. I zaista vam kažem da ovako milosrdne ne treba tražiti među posjednicima dobara, nego među poniznim četama siromaha koji po tomu što su takovi znadu kako je siromaštvo tegobno. Kako za vodu i za kruh, tako i ovdje, pomislite na vunu i lan kojima se odjevate da dolaze od životinja i bilina, koje je otac stvorio ne samo za bogate među ljudima, nego za sve ljude. Jer Bog je dao čovjeku samo jedno bogatstvo, bogatstvo milosti, zdravlja i razuma. Ali ne prljavo bogatstvo zlata koje ste uzvisili od nenajljepše kovine, manje korisno od željeza od kojeg se prave lopate i plugovi, brane i srpovi, glijeta i čekići, pile i blanje i sve to posuđe za bogoslužje, uzvisili ste ga, velim, na beskorisnu lažnu plemenitost, na poticaj Sotone koji vas je od sinova Božih učinio divljima poput zvijeri. Bogatstvo onoga što je sveto dao vam je zato da postanete još svetiji. Nije vam dao čovjeko ubilačko bogatstvo, koje ožimlje toliko krvi i suza. Dajte kako je vama dano. Dajte u ime Božje, bez straha da ćete ostati goli. Bolje bi bilo umrijeti od studeni što smo se svukli u korist prosjaka, nego ukočiti srce pod mekanim haljinama zbog pomanjkanja ljubavi. Toplina učinjenog dobrog dijela ugodnije je od topline plašta od najčišće vune a pokriveni udovi siromaha govore Bogu blagoslovi onoga koji nas je zaodjenuo primiti putnike ako nahraniti napojiti zaodjenuti otkidajući sebi i dajući drugome ujedinjuje svetu umjerenost sa svetom ljubavlju pridružujući ih svetoj pravednosti te se po toj svetosti mijenja sudbina nesretne braće kad od onoga što po Božjem dopuštenju imamo u obilju dajemo u korist onih što su zbog bolesti ili zbog zlobe ljudske toga lišeni. Primiti stranca ujedinjuje ljubav s povjerenjem i dobrohotnošću prema bližnjemu. Znadete li da je i to krepost? to je krepost koja pokazuje da onaj koji je posjeduje ne samo ljubi, nego i to da je pošten, jer pošten čovjek radi ispravno, pa pošto se obično misli da i drugi rade kako radimo mi, eto zašto povjerenje i jednostavnost vjeruju da su tuđe riječi istinite i pokazuju da je onaj koji ih sluša takav, da govori istinu u velikim i malim stvarima, pa stoga ne dolazi u nepovjerenje prema onomu što drugi priča. Zašto misliti pred strancem koji traži konak da nije možda lupež i ubojica? Toliko li držite do svojega bogatstva da dršćete zbog njega pred svakim strancem koji dođe? Toliko li držite do svoga života da se osjećate ugroženima od straha, misleći da vam život može biti otet. A što? Mislite li da vas Bog ne može čuvati od lupeža? A što? Bojite se lupeža na prolazu, a ne bojite se crnog gosta koji vam krade ono što se ne da zamijeniti. Koliki li ugošćuju zloduha u srcu? Mogu reći da svi ugošćuju glavni grijeh, a ipak nitko ne dršće zbog toga. Je li dakle dragocjeno samo to da smo bogati i da živimo. Neće li biti dragocijenija vječnost koju puštate da bude ukradena i ubijena grijehom? Jadne, jadne duše okradene u svojim dragocjenostima, stavljene u ruke ubojicama kao predmeti male vrijednosti dok se ograđuju kuće i meću ključanice, psi i okovane škinje u obranu svojih stvari, koje se ne nose u drugi život. Zašto u svakom strancu vidjeti lupeža? Braća smo. Braći na prolazu otvara se kuća. Nije li stranac naše krvi? Oh da, to je krv Adama i Eve nije li to naš brat kako ne otac nam je jedan bog koji nam je dao jednaku dušu kao što je sinovima jedne te iste ložnice otac dao jednaku krv je li siromah učinite da vaš duh ne bude siromašniji od njega lišen prijateljstva gospodnje je li mu odijelo poderano učinite da vaša duša ne bude još više poderana grijehom. Je li mu noga blatna ili prašna? Učinite da vaš ja, iscrpljen od mana, ne bude blatniji od njegove sandale, blatne od tolikoga hoda i poderane od tolikoga puta. Je li nagrđena obraza učinite da ne bude još više nagrđen vaš obraz pred Božim očima. Je li tuđ njegov govor? Učinite da ne bude govor vašeg srca nerazumljiv u gradu Božjem. Gledajte u strancu brata. Svi smo stranci na putu u nebo i svi kucamo na vrata duž puta koji vodi u nebo. Ta vrata jesu patrijarsi i pravednici, anđeli i arkanđeli kojima se preporučujemo da bismo imali pomoć i zaštitu da stignemo k cilju, da iscrpljeni ne padnemo u tminu noći, u krutost leda, kao žrtve zasjeda vukova i čagalja, zlih strasti i zloduha. Kao što želimo da nam anđeli i sveti otvore svoju ljubav, da nam dadu okrepe da proslijedimo put, tako i mi činimo za strance na zemlji. I za svaki put kad otvorimo kuću i raširimo ruke, pozdravljajući stranca slatkim imenom brata, ja vam kažem da će biti prevaljene mnoge milje na putu u nebo. Pohoditi bolesne Oh, kao što je istina da su svi ljudi stranci, tako je istina da su svi bolesni. A najveće bolesti jesu bolesti duha, nevidljive i najsmrtonosnije, a ipak nisu ogavne. Moralna rana nije odurna. Vonj mane nije dosadan. Džavolska ludost ne zastrašuje. Rak rana duhovnog gubavca ne zaudara, nije odbojan grob pun smrada čovjeka mrtve i raspadajuće duše. Nije prokledstvo približiti se jednoj od ovih nečistoća. Jadne li ograničene misli ljudske, ali recite, je li vrijedniji duh ili tijelo i krv? Može li tjelesno svojom blizinom pokvariti ono što je netjelesno? Ne. Ja vam kažem da ne. Duh ima neizmjerno veću vrijednost od tijela i krvi. To da ali tijelo nema veće moći od duha. A duh može biti pokvaren ne od tjelesnih stvari, nego od duhovnih. Ako netko dvori gubavca njegov duh ne postaje gubav, pa će po ljubavi koju vrši na herojski način sve dotle da se dade odijeliti u dolinu smrti i samilosti prema bratu, spada s njega svaka mrlja grijeha, jer je ljubav od rješenje od grijeha i prvo čišćenje. Polazite uvijek od ove misli što bih htio da se meni učini kad bih bio kao on. Pa činite onako kako biste htjeli da vama bude učinjeno. Izrael još sada ima svoje stare zakone, ali će doći dan i zora mu nije već jako daleko, kad će se častiti kao simbol apsolutne slike jednoga u kojem će se ostvariti i zain čovjek boli. I patnik Davidova psalma. Onaj koji će stoga što će biti sličan gubavome postati odkupiteljem ljudskog roda i knjegovim će se nogama utjecati kao što jeleni hite na izvor vodu svi koji žeđaju, svi bolesni, iscrpljeni, svi koji plaću na zemlji i on će ih napojiti, izliječiti, okrijepiti utješit će ih u duši i u tijelu. I svi najbolji uzdisat će od želje da mu budu slični, pokriti ranama, iznemogli, udareni, okrunjeni trnjem, raspeti iz ljubavi prema ljudima, da ih spase nastavljajući dijelo kralja, kraljeva i odkupitelja svijeta. Vi koji ste još Izrael ali vam već rastu krila da poletite u nebesko kraljevstvo, počnite već sada ovako zamišljati i na ovaj način vrednovati bolesti. I, blagoslivljajući Boga koji vas uzdržava u zdravlju, sagibljite se nad onoga koji trpi i umire. Jedan je moj apostol rekao jednog dana jednom svojem bratu, nemoj se bojati dotaknuti gubavoga. Nas se po volji Božjoj neće uhvatiti nikakvo zlo. Dobro je rekao, Bog štiti svoje sluge, ali ako biste bili i zaraženi dvoreći bolesne, u drugom ćete životu biti stavljeni u popis mučenika. Pohoditi u tamničene Mislite li da su u tamnicama samo zločinci, Ljudska pravda ima jedno oko slijepo, a drugo pomučeno smetnjama vida, zbog čega vidi deve gdje su oblaci i zamjenjuje zmiju za cvjetnu granu. Loše sudi. Još lošije, jer često onaj koji vodi pravdu, hotimice stvara oblake dima, zato da ona lošije vidi. Ali kad bi zatvorenici i bili svi lopovi i ubojice, nije pravedno da mi budemo lopovi i ubojice, oduzimajući njima našim prijezirom nadu u oproštenje. Jadni zatvorenici, opterećeni svojim zločinom, ne usuđuju se podignuti oči k Bogu. Lanci su u istinu više u duhu negoli u nogama, ali jao ako izgube nadu u Boga zločinu prema bližnjemu pridružuju zločin da očajavaju za oproštenje. Tamnica je davanje zadovoljštine, kao što je to i smrt na vješalima. Ali nije dosta platiti onaj dio što smo dužni ljudskoj zajednici zbog zločina. Potrebno je također i nada sve platiti onaj dio koji se isplaćuje Bogu da se zadovolji za postignuće vječnoga života. A koji pobunjenik i očajnik zadovoljava samo prema društvu osuđeniku i zatvoreniku neka ide u susret ljubav braće to će biti svjetlo u tami to će biti jedan glas to će biti ruka koja pokazuje prema gore dok glas govori moja ljubav neka ti kaže da te također bog ljubi bog koji mi je postavio u srce ovu ljubav prema tebi, nesretni brate. A svjetlost opušta da se vidi Bog, milostivi otac. Neka vaša ljubav ide s više razloga prema mučenicima ljudske nepravde, prema onima koji su posve nedužni ili ih je neka kruta sila navela na ubojstvo. Nemojte suditi i vi, gdje je već bilo suđeno. Vi ne znate zašto je čovjek mogao ubiti. Ne znate da onaj koji ubija nije drugo nego mrtvac, a tomat lišen razuma, jer mu je nekrvavo umorstvo oduzelo razum niskošću kakvog krutog izdajstva. Bog to znade. I to je dosta. U drugom životu vidjet će se u nebu mnogi utamničenici mnogi koji su ubijali i krali. A u paklu će se vidjeti mnogi koji su izgledali okradeni i ubijeni, jer su u stvari oni bili pravi kradljivci tuđeg mira, poštenja, povjerenja, pravi ubojice srca, tobožnje žrtve. Žrtve su samo stoga toga što su zadnji udareni, ali nakon što su godinama mučke udarali ubojstvo i krađa su grijesi. Ali između onoga koji ubija i krade, jer je od drugih na to naveden i kasnije se za to kaje, i onoga koji druge navodi na grijeh i ne kaje se, više će biti kažnjen onaj koji druge navodi na grijeh, a da ne osjeća grižnje savjesti. Zato, ne sudeći nikada, budite milosrdni prema utamničenicima, Pomislite da kad bi morala biti kažnjena sva ljudska ubojstva i krađe, malo bi bilo ljudi i žena koji ne bi bili u tamnicama i na stratištu. Kako će se zvati one majke koje začinju i zatim neće da iznesu na svjetlo svoj plod? Oh, nemojmo se igrati riječima. Recimo im iskreno njihovo ime ubojice. Što ćemo reći ljudima koji kradu dobar glas i položaje? Jednostavno ono što jesu, kradljivci. Oni ljudi i žene kao preljubnici i tlačitelji obitelji svojih srodnika navode ih na ubojstvo ili samoubojstvo i tako oni, veliki na zemlji, koji dovode podložnike do očaja i s očajem do nasilja, kako će se zvati, evo kako, ubojice. Pa dobro, zar nitko neće uteći? Vi vidite da ovi razbojnici koji su izmakli pravdi i koji nastavaju kuće i gradove, koji se guraju u nas po ulicama i spavaju s nama po svratištima i s nama skupa jedu, vi vidite da žive ne misleći na to. A ipak tko je bez grijeha? Kad bi prst Boži pisao na zidu sobe u kojoj stanuju čovjekove misli, na čelu optužujuće riječi za ono što ste bili, što jeste ili što ćete biti, malobrojna četa nosila bi svjetla slova riječi, pravednik. Ostala bi Četa nosila zelena slova zavisti ili crna slova izdajstva ili crvena slova zločina. Nosila bi riječi preljubnici, razbojnici, kradljivci, ubojice. Bez oholosti budite dakle milosrdni prema braći koja su ljudski manje sretna, te u tamnicama ispaštaju ono što vi ne ispaštate za iste grijehe, nikada neće vaša poniznost biti prevelika. Pokopati mrtve Razmatranje smrti je škola života. Ja bih vas htio sve dovesti u oči smrti i reći znajte sve to živjeti da imate samo ovu smrt privremeno odvojenje tijela od duha, da zatim sjedinjeni i blaženi pobjedonosno uskrsnete na vijeke. Svi se rađamo goli, svi umiremo postajući lešina određena za raspadanje. Kraljevi ili odrpanci, kako se rađamo, tako i umiremo. Ako kraljevski sjaj dopušta dulje uzdržavanje lešine, raspadanje je uvijek sudbina onoga što je mrtvo tijelo. Same mumije, što su? Tijelo? Ne. Ukamenjena, odrvljena tvar pomoću smole. Nije žrtva crvi jer je tijelo ispražnjeno i sažgano esencama, ali je žrtva moljaca kao staro drvo. Prah se vraća u prah jer je tako Bog rekao. Ipak jer je ovaj prah za odjenu od duha i bio od duha oživljen eto zašto kao stvar koja se dotakla slave božje a slava božja je ljudska duša treba misliti na posvećen prah poput stvari koje su se dotakle hrama barem je jedan čas duša bila savršena dok ju je bog stvarao a koju je kasnije grijeh nagrdio skinuvši joj savršenost, već po samom podrijetlu pruža ljepotu materiji i po toj ljepoti koja dolazi od Boga, tijelo postaje lijepo i zaslužuje čast. Mi smo hramovi Božji i kao takvi zaslužujemo čast, kao što su uvijek bila čašćena mjesta gdje se zaustavio šator. Iskazujte dakle mrtvima ljubav časnog mira u očekivanju uskrsnuća, gledajući u čudesnom skladu ljudskog tijela um i prst Boži koji ga je zamislio i dao mu savršen oblik i časteći dijelo Božje također u zemnim ostacima. Duhovna dijela milosrđa Neuka poučiti ali čovjek nije samo tijelo i krv on je također duša i osoba i oni trpe i bivaju milosrdno pomognuti ima neukih koji zlo čine samo stoga što ne poznaju dobro koliko ih ima koji ne poznaju ili loše poznaju božje stvari a i moralne zakone kao što gladni malakšu jer nema tko da im utaži glad tako i oni padaju u iscrpljenost zbog neishranjenosti istinom. Pođite ih poučiti, jer vas zato sakupljam i šaljem. Pružajte duhovni kruh duhovnoj izgladnjelosti. Poučiti neuke odgovara nahraniti gladne u životu duha. Pa ako je nagrada dana za kruh pružen oslabljenome tijelu, da onoga dana ne umre kakva li će nagrada biti dana onomu koji nahrani duh vječnim istinama, dajući mu vječni život. Nemojte biti škrti u onomu što znadete. Vama je dano bez troška i bez mjere. Dajte bez škrtosti, jer je to stvar Božja kao voda s neba. Dariva se kao što je nama dano ne budite škrti i ne oholite se s onim što znadete nego dajte sponiznom darežljivošću i dajte svijetlu i dobrotvornu utjehu molitve za žive i za mrtve koji žeđaju milost ne smije se uskraćivati voda žednim usnama a što dati ožalošćenim srcima živih a što duhovima pokojnih koji trpe Molitve, molitve koje su plodonosne jer su djelotvorne ljubavlju i duhom žrtve. Molitva mora biti istinska, ne mehanička kao drndanje kotača na cesti. Da li zvuk ili kotač čine da se kola kreću naprijed? Kotač se trudi da bi pomaknuo kola i isto je sa usmenom ili mehaničkom molitvom i aktivnom molitvom. Prva je zvuk i ništa više. Druga je dijelo u kojem se napinju sile i raste patnja, ali se postiže cilj. Molite više žrtvom negoli usnama i pružat ćete pomoć živima i mrtvima, čineći drugo dijelo duhovnog milosrđa. Svijet će više biti spašen molitvama onih koji znadu moliti negoli bučnim, beskorisnim, ubilačkim bitkama. Mnoge osobe u svijetu znadu moliti, ali ne znadu čvrsto vjerovati, kao da bi bili u dvijema suprotnim frontama, kolebaju, kolebaju, a da ne napreduju ni koraka, zamaraju snage ne uspjevajući ništa, to su sumnjivci. To su oni od Ali ako, a onda, oni koji pitaju, hoće li pak biti tako? A ako ne bude, hoću li ja to moći, a ako ne uspijem, i tako dalje. To su slakove penjačice, koje ako ne nađu uporište, ne penju se. A ako ga i nađu, naginju se amo tamo i ne samo da im treba dati potporanju, nego ih treba po njemu i voditi u svako novo doba dana. Oh, zaista oni čine vježbati u ustrpljivosti i ljubavi više nego dijete koje se sporo razvija. Ali u ime gospodnje nemojte ih zapustiti. Dajte svu vedrinu vjere i žaku snagu ovim zatvorenicima u sebe i u svoju maglovitu bolest vodite ih na sunce i u visine. Budite učitelji i očevi ovim nesigurnima, neumorno i strpljivo. Čini li vam se da vam padaju ruke? Dobro, i vi činite toliko puta da padaju ruke meni i još više ocu koji je na nebesima, koji često mora pomisliti da izgleda uzaludnim što je riječ postala tijelom budući da je čovjek u dvojbi još i sada kada čuje govoriti riječ Božju. Nećete već u preuzetnosti misliti da ste veći od Boga i od mene. Otvorite dakle tamnice ovim uznicima od Ali i od Ako. Odriješite ih od lanaca, hoću li moći i ako ne uspijem. Uvjerite ih da je dosta činiti što se može bolje, i bog je zadovoljan a ako vidite da kližu dolje od oslonca nemojte ih mimoići nego ih nanovo podignite kao što čine majke koje ne mimoilaze kad njihovo dijete pade nego se zaustavljaju podižu ga čiste tiješe, drže ga sve dok mu ne prođe strah da će opet pasti i tako čine mjesecima i godinama ako je dijete slabih nogu. Zaodjenite gole duhom praštanja, to jest onoga koji vas vrijeđa. Uvreda je protu ljubav. Protu ljubav lišava nas Boga. Stoga koji vrijeđa ostaje gol i samo oproštenje uvrijeđenoga opet stavlja haljine na onu golotinju. Bog mu ih naime donosi natrag. Bog čeka sa oproštenjem dok uvrijeđeni ne oprosti. Bog čeka da oprosti kako onomu koji je uvrijeđen od čovjeka, tako onomu koji je uvrijedio čovjeka i Boga. Jer gle, nema nikoga koji nije uvrijedio Boga, ali Bog nama oprašta ako mi opraštamo bližnjemu a bližnjemu oprašta ako oprašta on, kad je uvrijeđen od bližnjega. Vama će biti učinjeno kako vi činite drugima. Praštajte dakle ako hoćete oproštenje i radovat ćete se u nebu za ljubav koju ste pružili, kao plaštu punom zvijezda koji će biti stavljen na vaša sveta ramena. Budite milosrdni prema onima koji plaću. To su oni koje je život ranio, bolesni u srcu sa svojim osjećajima. Nemojte se zatvarati u svoju vedrinu kao u tvrđavu. Znajte plakati s onim koji plače, tješiti onoga koji je žalostan, ispuniti prazninu siroti kojemu je smrt ugrabila jednog roditelja budite očevi sirotama, djeca roditeljima, braća jedni drugima. Ljubite. Zašto ljubiti samo sretne? Oni već imaju dio sunca. Ljubite one koji plaću. Oni su manje privlačni za svijet, ali svijet ne zna za vrijednost suza. Vi znadete. Ljubite dakle one koji plaću. Ljubite ih ako su u svom plaću smireni. Ljubite ih više ako su u svom bolu buntovni. Ne prijekor, nego imajte blagost u vjeravanju u istini o bolu i u bolu. Oni pod velom plaća mogu vidjeti izobličeno lice Božje, svedeno na izraz osvetljive nadmoći. Ne, nemojte se sablažnjavati to je samo priviđa i groznice bola. Pomognite im, pomognite im da im groznica padne. Vaša svježa vjera neka bude kao led koji smiruje u bunilu, pa kad visoka ognjica spadne, te nastupi snuždenost i tupa utučenost onoga koji se oslobađa traume, onda kao maloj djeci koju je bolest usporila u razvoju, opetovano govorite o Bogu na blag način, kao novost, ustrpljivo. Oh, jedna lijepa priča izrečena da rastrese čovjeka tog vječnog dječaka. Onda zašutite. Ne naređujte ništa. Duša sama radi. Pomozite joj milovanjem i molitvom. Pa kad duša kaže, to nije bio bog recite ne on ti nije htio zlo jer te ljubi i za one koji te više ne mogu ljubiti zbog smrti ili čega drugog a kad duša kaže ali ja sam njega optužila recite on je to zaboravio jer je bila groznica a kad kaže ja bih boga htjela recite Evo ga, on je na vratima tvoga srca i čeka da mu otvoriš. Podnositi dosadne osobe. Takvi dolaze da smetaju maloj kući našega ja, kao što stranci dolaze smetati u kuću gdje stanujemo. Pa kao što sam vam rekao da primate strance, tako vam kažem da primite i ove. Jesu li vam dosadni? Ali ako vi njih ne ljubite zbog smetnje što vam zadaju, oni više ili manje savršeno ljube vas. Radi ove ljubavi primite ih. Pa i onda kad bi dolazili iskušavajući, mrzeći, napadajući, vježbajte se u ustrpljivosti i u ljubavi. Možete ih učiniti boljima vašom ustrpljivošću a možete ih sablazniti svojom protuljubavlju. Neka vam bude žao ako oni griješe sami, ali neka vam bude još žalije ako vi činite da oni griješe, a griješite i vi. Primite ih u moje ime, ako ne možete da ih primite radi svoje ljubavi. Bog će vam to nagraditi jer će kasnije doći da uzvrati pohod i da izbriše neugodna sjećanja pomoću svojih nadnaravnih milosti. Konačno, nastojte pokopati grešnike da im pripravite povratak na život milosti. Znate li kada to činite? Kada ih opominjete očinskim, ustrpljivim, ljubežljivim postojanim nastojanjem. To je kao da biste malo po malo pokapali tjelesne prljavštine prije nego li samo tijelo položite u grob gdje će čekati Božju zapovjed, ustani i dođi k meni. Zar ne peremo mrtve, mi židovi, iz poštovanja prema tijelu koje ima uskrsnuti? Opomenuti grešnike jest kao da im peremo udove, kao prvi čin pokapanja ostalo će učiniti gospodnja milost. Perite ih s ljubavlju, sa suzama i žrtvom. Budite hrabri da otrgnete jednu dušu od pokvarenosti. Budite hrabri. To neće ostati bez nagrade, jer ako se daje nagrada za čašu vode pruženu žednome tijelu, kakva li će biti dana onomu koji istrgne jedan duh iz paklene žeđe. Rekoh vam, ovo su dijela milosrđa tjelesnog i duhovnog, koja uvećavaju ljubav. Idite i činite, i mir Boži i moj neka bude s vama sada i uvijeke.